iz Svetog Evanđelja po Luki. U šestome mjesecu posla Bog anđela Gabriela u galilejski grad imenom Nazaret, k djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Anđel uđe k njoj i reče: Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom. Na tu se riječ ona smete i stande razmišljati kakav bi to bio pozdrav. No anđeo joj reče: Ne boj se, Marija, ta našla si milost u Boga. Evo začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljevim uvijeke i njegovu kraljestvu neće biti kraja. Na to će Marija anđelu: Kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Anđel joj odgovori: Duh Sveti sići će na te i sila će te Svevišnjega osjeniti. Zato će to čedo i biti sveto, Sin Boži. A evo tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svoje izaće sina, i njoj, nerotkinjom prozvanoj, ovo je već šesti mjesec, ta Bogu ništa nije nemoguće. Na to Marija reče: Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po tvojoj riječi. I anđeo otiđe od nje. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Na kraju došašća crkva ispred nas stavlje evanđelje blagovijesti, evanđelje navještenja rođenja Isusa Krista. I ovaj susret mogli bismo reći neba sa zemljom. Ali ovaj susret koji se događa na jedan poseban način, naime, nebo govori konkretnim ljudima. Nebo ulazi u život jedne djevojke. Raduj se, milosti puna, Gospodin s tobom. Mislim da bi ovaj prijevod bio puno bolji umjesto zdravo, milosti puna. Raduj se. Na hebrejski, na staroaramejski riječi su bile zapravo Shalom lech Marijam, šalom. I danas je pozdrav koji potrebljavaju Židovi, koji je, označava puninu mira, puninu života, puninu radosti. To jest, anđeo kaže Mariji: Raduj se, jer Bog je na poseban način pogledao na tebe. Svakako, kad bi ušli i mogli ući u dušu blažene djevice Marije, šta bi sve otkrili u tom trenutku u njezinom životu? Kaže riječ da se Marija smela i počela razmišljati kakav bi to bio pozdrav. Što se je događalo? Mogli bismo reći jedna velika drama čovječanstva. Neki sveci su govorili, to jest čak su napisali jednu, u srednjem vijeku, jednu pjesmu gdje kažu: Marija, prihvati! Mario, prihvati ovu riječ, prihvati! Nebo i zemlja čekaju da prihvatiš, jer ako ti prihvatiš, to jest cijeli svijet će se spasiti. Vjerujem da Marija, evo, nije do kraja bila svjesna onoga što se događa, ali u svjetlu onoga što je razumjela, ona je dala jedan prelijepi pristanak Bogu u njezinom životu. Ove riječi koje kaže: neka mi bude po tvojoj riječi. Evo službenice Gospodnje. Pravi prijevod bi zapravo bio: evo robkinje Gospodina. Od sada nadalje ja sam odlučila da samo Bog vodi moj život. Kako je mogla to učiniti? Jedna djevojka za koju historičari kažu da je imala otprilike 13 godina.
u to vrijeme. Kako je mogla ovako potpuno se predati Bogu? Koju krepost mogli bismo postaviti ispred sviju nas da bi mogli dublje razumjeti što se dogodilo? Ja bi se zaustavio upravo uz jednu krepost koju se zove siromaštvo. Bog već u Starom Zavjetu najčešće izabire siromahe. Zašto? Jer siromasi su ljudi koji su slobodni. Su slobodni. Ne moraju braniti više ništa u životu. Su raspoloženi. Raspoloženi ostaviti ako imaju nešto, najčešće nemaju ništa. I slijediti Boga. Isus u Evanđelju po Mateju na brdu blaženstava govori o tome. Govori blago siromasima duhom. Njihovo je kraljevstvo nebesko. I Marija upravo to. Bila je siromah. Evo, robkinja sam. Nemam šta više braniti od života. Neka bude kako Bog hoće. I u tom trenutku stvarno se dogodilo ovo čudo. Bog je počeo prebivati pod njezinim srcem. Evo, današnje evanđelje koje je usko povezano uz ovo što ćemo slaviti ovih dana, u sam Božić, ali je zapravo jedan navještaj za sve nas. Jer i danas svaki od nas kršćana je pozvan da čuje ovaj glas. Ne boj se, raduj se. I ti, evo, si pozvan da u tvom srcu se rađa Isus Krist. Bog čeka tvoj pristanak. Kaže sveti Augustin, ponavlja i ostali očevi crkve, kaže da na analogan način, kao što je Marija fizički rodila Isusa, tako može svaki kršćanin danas, ako prima Božju riječ u svoje srce, rađati u svom srcu Božju ljubav. Jer Božja ljubav ulazi u svijet, kaže apostol Pavao, upravo preko ludosti propovjedanja radosne vijesti. Svaki put kad se propovjeda ova radosna vijest, i koja ta radosna vijest? Da Bog tebe gleda, da Bog želi u tvom životu biti. Taj trenutak, evo, čovjek koji je otvoren Bogu, u njegovom duhu se rađa Božja ljubav. Evo zato ovaj navještaj, ovo evanđelje je jedna velika radost za sve nas, jer Bog želi da i ti i ja budemo majke, očevi Boga u ovoj generaciji koju živimo. A Bog ulazi u nas upravo po Duhu Svetom preko ovog navještaja radosne vijesti. Neka ovo evanđelje stvarno nas sve usmjeri, evo, da možemo sa jednim velikim iščekivanjem upravo čekati da se u nama rađa Isus Krist. ...22. decembra slavimo svetu Francesku Cabrini. Kao što već samo ime govori, to jest je djevojka koja je rođena u Italiji u sredini 19. stoljeća u Lombardiji. Ova djevojka je već u ranim godinama osjećala da bi na razne načine pomogla pogotovo ljudima koji su bili najvećim teškim socijalnim potrebama. Tako je poslije 18 godina, to jest je ušla u školu koju je završila za učiteljicu. Poslije toga, to jest je ušla u samostan i koje su vodile kćeri Presvetog Srca Isusova. Radila je kao nadstojnica i učiteljica i pomogla u školi u sirotištu. Redovničke zavjete položila 77. godine, a poslije je sama osnovala Družbu sestara misionarki Presvetog Srca Isusovog. Na poziv svetoga pape Lava 13. otišla je u Ameriku sa još 6 sestara i tu je započela svoje karitativno djelovanje. Bila je jako uspješna i jako djelotvorna. Bez predaha je osnivala bolnice, škole, đačke domove, ubožnice u najvećim američkim gradovima u ono vrijeme, u New Yorku, Chicagu, New Orleansu, Los Angelesu i mnogim drugim naseljima.
naročitu brigu je vodila za sve za zatvorenike. Zatvorenici su je jako voljeli, jer su osjećali da sa njome u zatvor ulazi sam Isus Krist. Evo, bila je prava, mogli bismo reći, moderna svetica. Voljela se šaliti, zabavljala se, smijala. Kažu da je čak je kartala sa svojim sestrama. A onda je znala satima i satima na koljenima moliti pred presvetim za razne ljude, za razne potrebe. Evo, američkom državljankom je postala 1909. godine. Već za života, a tek poslije njezine smrti, još više pripisuju joj mnoga čudesa. Mogli bismo reći jednu osobitost iz njezinog života. Ona je zapravo prva građanka Sjedinjenih Američkih Država koja je proglašena svetom. Evo, pogotovo se njoj preporučuju ljudi koji rade na karitativnom području i iseljenici, oni koji su ostavili svoje zemlje i otišli poradi bilo kojih razloga, evo, tražiti sreću u neke druge daleke zemlje. Evo nekoliko župskih obavijesti. Ulazimo u ovaj zadnji tjedan iščekivanje pred sam Božić. Evo, sutra slavimo četvrtu nedjelju Došašća i sveci u tjednu koje su ispred nas, sveta Frančiska Cabrini u ponedjeljak, utorak sveti Ivan Kentijski, u srijedu je Badnjak, Badnje veče, u četvrtak jest Božić, najradosni kršćanski blagdan, u petak sveti Stjepan, prvomučenik, u subotu sveti Ivan Apostol i u nedjelju jest slavimo nedjelju svete obitelji. Svete mise u tjednu ispred nas su sljedeće. U nedjelju, to je sutra, evo, u Nišu, u 10 sati, sveta misa pro populo za narod Boži. U 18 sati, evo, po nakani. U 12.30 je sveta misa u Ljeskovcu. U ponedjeljak nema svete mise. Utorak, evo, je sveta misa u 18 sati. U srijedu je Badnje veče. Iščekivati ćemo rođenje Isusa Krista. I u samu ponoć će biti sveta misa. Na sam dan Božića svečana slavna sveta misa će biti u 10 sati ujutro, a u Leskovcu u 18 sati na večer. U petak, evo, na svetog Stjepana, sveta misa u 18 sati, u subotu u 9 sati i u nedjelju, nedjelju svete obitelji, 28. decembra, sveta misa ovdje u Nišu u 10 sati za narod Boži. Pogotovo ćemo taj dan moliti za sve obitelji, za sve porodice u ovom gradu. U 12.30 sveta misa u Leskovcu i 18 sati sveta misa u Nišu. Na sam Badnje veče, to jest, evo, ćemo slaviti ponočko, tačno u ponoć. Poslije ponočke ćemo se malo zaustaviti u prostorima župe da i osobno čestitamo najradosni kršćanski blagdan, to jest rođenje Isusa Krista. Želim svima u istini, evo, da bi taj blagdan sišao u dubine naših srdaca, pogotovo ona mjesta, evo, gdje se nas još drži tuga od bilo koje stvari, tjeskoba, strah. Neka novorođeno dijete pobjedi svaki strah, svaku tjeskobu, svaku sumnju. Neka ova Božja ljubav u istinu započne jedan novi život u svima nama.